Danas, najviši vrh sjeverozapadne Hrvatske, vrh Ivanščice. Također i najviši vrh regije 3, Hrvatsko Zagorje i Međimurje. Znači, Ivanščica vrh 1060 metara. Krećemo iznad mjesta Grtovec u Krapinsko-zagorskoj županiji. Posjetit ćemo i utvrdu Milengrad. Te vidjet ćemo put, ići ćemo do vrha, do Panarskog doma, do piramide, sve ćemo vidjeti. Vrijeme, očekujemo sunčano i toplo. Dobro, na vrhu Ivanščice je gotovo pa uvijek malo hladnije. Često i vjetar puše. Ali sve u svemu očekujemo sunčano vrijeme, predivan pogled. Još uvijek nam traje proljeće, iako stiže ljeto. Pa da vidimo gdje ćemo parkirati automobil, kuda ćemo hodati i gdje je naše krajnje odredište. Da vidimo. Ruta, evo tu smo. Znači, parkirat ćemo, kao što smo rekli, iznad mjesta Grtovec. Evo ovdje. I onda idemo putem do Milengrada. I onda nastavljamo dalje ovim raznim putevima. Evo, pokraj male Ivanščice, Trpnjak, idemo ovim putem, spajamo se s ovim putem Smrzljaka iz Belca i idemo do vrha 1060 metara. Evo, tu vidjet ćemo i Planinarski dom, Josip Pasarić, na piramidu. S piramide ćemo vidjeti panoramu, spustit ćemo se ovdje do starih skladišta i vraćamo se natrag. Evo, natrag do automobila, tu ćemo parkirati. Evo profil uspona, će imamo malo veći uspon do Milengrada, pa manji uspon, malo veći, manji, veći, vrh i spuštanje. Očekivano vrijeme hoda 5 sati 11 minuta, 14 km s povratom, očekujemo udaljenost 750 metara uspona. Težina expert, good fitness, znači dobar, u dobroj formi, dobra obuća. Putevi, a većina je šumski put, dijelovi su planinarske staze. Kao što smo rekli, očekujemo lijepo sunčano vrijeme, uzet ćemo puno vode, vjerojatno 2, možda i 3 litre, barem iznad 2 litre sigurno, 3 litre vjerojatno. Odjeća, uspon će biti topao, ali na vrhu očekujemo vjetar, tako da moramo imati jaknu i kapu. Torba, i to je to. Vidimo se na mjestu gdje parkiramo automobil i krećemo s usponom. Stigli smo, sad ćemo pokrenuti rutu, praćenje i onda krećemo. Prva postaja, Stari grad, Milengrad. Evo ga, pokrećemo navigaciju. Evo. Tu smo i krećemo. Evo ga, Stari grad, Milengrad. Stigli smo, pa da vidimo kako izgleda iznutra. Evo ovdje vidite lijepu sjenicu za druženje s obitelji i odmor. Znači, tu dođete za vikend. Vidjet ćete prekrasni pogled i idemo vidjeti unutrašnjost. Evo nas unutar zidina. Evo, to je znači Stari grad, Milengrad. Vidite kako iznutra izgleda. A ovo je pogled iz Starog grada. Evo pogoda.
Ispod nas se nalazi selo Grtovec. Znači ovo prvo što vidimo. A ovdje gore desno se nalazi vrh Ivanščice. Čak se malo i vidi toranj, nadam se da će se i na kameri vidjeti. Dosta se loše vidi, puno je neke bijele magle, puna atmosfera. Ali evo, to je to. Pa nastavljamo dalje prema vrhu Ivanščice. Na putu smo naišli na gljivu jednu, evo za vas koji poznajete gljive, koja bi to vrsta mogla biti. I evo još jedne gljive. Znate koja je to vrsta? Vrgančić. Evo jednoga. U 6. mjesecu. Zanimljivo. Evo ga, stižemo do vrha Ivanščice. Tu je odašiljač. Evo ovdje je piramida. Ovo je pogod. A ovud smo mi stigli. Či još par metara i gore smo. Ta-na-na-na, evo nas, Ivanščica. Tu gore je razgledna piramida. Planinarski dom, Pasarićeva kuća, 1054 metra, HPD, Ivanščica, Ivanec. Evo ga. To je to. Da vidimo sad rutu. Evo ga. Evo tu smo. Znači tu smo. Francekovo sklonište. Evo je, to vam je vrh Ivanščice. Obrt. Evo radno vrijeme. Evo ga, Pasarićeva kuća. I sad ćemo malo razgledati okoliš. Vidjet ćemo jedno mjesto za s pogledom, pa ćemo vidjeti parkiralište za automobile, pa ćemo pogledati panoramu s vrha i tako dalje. I sve zanimljive stvari. Evo ga, ovo je kod planinarskog doma Pasarićeva kuća. Znači klupice za sjedenje. Kad radi planinarski dom, možete jesti, piti, sve ima. Evo, drva vjerojatno se ispavati može. Evo, još klupica. Tu se nalazi odašiljač, odašiljači i veze. Evo ga. Još jedan ljetni kovac. Info ploča Ivanščica. Evo, sve o Ivanščici. I sad ovdje se nalazi vidikovac na sjevernu stranu, sjeveru zapadnu, tako nešto. Odavde vidimo grad Ivanec. Evo sad ćete vidjeti. Evo ga. To je taj pogled na sjevero-zapadnu stranu. Baš je jako maglovit dan, ne znam od čega je tako loše. Evo, možda se nevrijeme sprema ili ko zna šta.
Evo, to je pogled na sjeverozapadnu stranu. Evo ga. I sad idemo se popet na piramidu, razglednu, pa da vidimo pogled od ozgo. Idemo do razgledne piramide. Evo, još jednom pogled na planinarski dom. Evo. Sad idemo tu gore do piramide. Od tu se možete i spuštati, znači tu je uzletište za paraglajdere i te zračne jedrilice itd. Pa možete i sjediti i razgledati. Evo ovdje je najljepši dio. Evo najljepše kupice. Sad ćete vi to vidjeti. Tada! Evo ga. Tu si lijepo sjednete i razgledate. Evo ga. Znači tu je pogled na neku sjevernu stranu otprilike. Prema Varaždinu, Varaždinskoj županiji i tako. Evo ga. Znači tu je to mjesto za sjedenje. A ovo je uzletište. Evo ga. Pokošeno, uređeno, vidite, predivno uzletište. Vjetar nije prejak. Evo. I sad penjanje na razglednu piramidu tu gore. Pa da vidimo. Evo, 1060 metara. Pa da vidimo pogled od ozgo. Evo ga. Vrh. Nalazimo se na vrhu razgledne piramide. Evo nas. Pa da vidimo panoramu. Evo pogled na sjevernu stranu. Šteta što je tako zamućena atmosfera. Znači bi bilo puno, puno ljepši pogled. Šteta. Evo još neki odašiljači. Pa pogled na istočnu stranu. Tamo se vidi kamenolom Ljubešćica. Znači tamo negdje je Novi Marof. I ta mjesta. Evo. Ovaj vrh lijevo. Visoki što vidimo, to je, ja mislim, Čevo. Tamo smo bili, pogledajte video. Vrh 20, ja mislim. Evo ga. Sad idemo južna strana. Opet Sljeme. U maglu, jedva da se vidi. Baš je užasan pogled. Južna strana. Sad zapadna strana. Tamo je negdje Slovenija. I opet početak. Sjevero, zapadna strana prema sjeveru. Evo, to je bio jedan cijeli krug smo pogledali. Ovdje se barem nešto vidi.
Jedno je dobro što nema vjetra, tu obično je vjetar jak i sad ga nema, super. Znači to je to, pa da vidimo još krug vrha Ivanščice, da vidimo gdje se automobili parkiraju, pa da vidimo napušteni objekat, ne znam da li od vojske ili od čega. To ćemo još istražiti i onda se vraćamo natrag. Znači to bi bio današnji plan. Evo, vidimo se dolje. Ovdje dolazimo s automobilom. Evo ga, tu se možemo parkirati. Vidite. Znači tu dođemo, Ivanščica 1060, dobro došli. Dalje se ne može, ovdje gore je planinarski dom i piramida i odašiljači. Tu se znači parkiramo. Ovdje dolje je nogometno igralište. Nije baš pokošeno, evo ga vidite. Kroz drveće se vidi malo. Evo info ploča. Krapinsko-zagorska županija, Zagorje. Evo ga. Cijela karta možete vidjeti. I tu mač znakova. To je to, pa sad idemo vidjeti napuštenu kuću. I ovdje gore ima još nešto, isto to ćemo pogledati, ne znam kako se to zove. Evo, to je ovo nešto gore. Ne znam, neka kupola. Možda je bio radar ili crkva ili... Ne znam kako je to zamišljeno. Ali evo, da i to malo vidimo i istražimo. Betonski objekat. Evo, to se odmah ovdje iznad parkirališta nalazi. Idemo dalje. Evo jedno mjesto gdje se može više ljudi skupiti, roštiljati, odmarati za vikend i tako. Evo i ovdje ovo igralište. Trenutno nepokošeno, ali inače zna biti lijepo uređeno. Vidite, sa golovima i sve. Znači može se odigrati nogomet i tako. Za lijepo druženje. I evo nas kod napuštenog objekta. Ne znam, ja mislim da je to nešto sa vojskom, neka vojarna ili nešto takvo bilo. Znači to je napuštena zgrada. Evo da vidite malo kako se ono kaže. Istraživanje napuštenih objekata. Što smo pronašli danas? Evo ga, pronašli smo napušteni objekt. Vojarna iz bivše Jugoslavije. Znači, to je to. Da vidimo kako izgleda iznutra. Mala kućica sa branikom. Evo, još jedan objekt. Šaht. Evo, unutra. To. Čudno da ovo željezo još niko nije odnio. Da vidimo dalje. Još željeznih elemenata, neke cijevi za grijanje ili nešto. Kutija sa osiguračima.
Tako. Cigareti, pive. Znate. Znate kako je tu, a? Tako. Evo da vidimo sad ovaj drugi objekat. Najveći. Ovdje unutra. Još šahtova, treba biti oprezan. Sve ih je puno. Evo ga. To je drugi objekat. U ovom smo sad bili objekat. Dimnjak veliki. Da vidimo ovdje. Sve je opločeno. Isto kutije s osiguračima. Neke sobe. Vjerojatno bila vojarne ili nešto tako. Opa. Evo ga. Polako da pogledamo. Boga. Vrata, pala, drvena. Sanitarni čvor. Stepenice za prvi kat. Istraživanje napuštenih objekata. Pod se raspada. To vam je to. Još da vidimo podkrovlje. Ovdje gore. Evo ga, to vam je podkrovlje. Da vidimo još šta se vidi s podkrovlja. Podkrovlje. U drugu stranu. Moramo paziti na čavle, razbijeno staklo. Ima svega. Evo pogled na krov. Evo ga druga strana. Prozor. Ne vidi se baš ništa, neko drvo. I to je to, istražili smo napušteni objekat iz doba Jugoslavije. Sa cijevima, sa krovovima. Evo, sa limenkama pive. Nema šta nema ovdje. Tako.
To je to i sad se vraćamo natrag do Ivanščice i spuštanje natrag do mjesta od kud smo krenuli. Evo ovdje gore se vraćamo natrag do razgodne piramide i do doma, ali već smo sve gore vidjeli, tako da nećemo ići ovim putem, nego ćemo prečicom samo se vratiti na naš put za spuštanje i to je to. I idemo dalje, natrag, spuštamo se. I to je to, stigli smo na početno mjesto napokon. Dosta dugi izlet danas. Evo ga da vidimo rutu. Gdje se nalazimo, tu. Ovdje tamo je Milengrad. Mi smo stigli iz Ivanščice, evo ga vidite i na znaku. Sad ćemo zaustaviti rutu. Stop. Finish and save. Ja, komarci nas hoće pojesti. Yes. Skip. Evo ga, Ivanščica vrh. 1060 metara, 4 sata, 34 minute hoda. 14,8 km, 3,2 km na sat. Evo profil uspona. Ima dosta kad se penjemo. I slika rute. I to je to. Ako vam se sviđa ovaj video, lajkajte, pretplatite se. I vidimo se na sljedećem vrhu 16. Ivanščica je 15. Pozdrav!